Evo danas, povodom dana Svetog Vida, 27. puta za redom Oldtimer klub Rijeka organizira Oldtimer Moto Rally, znači rally starodobnih motocikala na 2 i 3 kotača, s obzirom da imamo i 3 motocikla s bočnom prikolicom. Znači, tema ovogodišnjeg okupljanja su nam zvončarske rute, odnosno nakon ovih okupljanja ovdje na Kantridi u kultnom morskom prascu, idemo dalje rutom prema Matuljima i Jušićima i prva stanica nam je u Viškovu, u novootvorenoj kući Halubajskog zvončara. Evo, tamo ćemo posjetiti kuću Halubajskog zvončara, te nakon okrepe koju nam pripremila turistička zajednica Viškovo i Halubajski zvončari, krećemo dalje putem Klane, preko Breze u Permane, zatim u Veli Brgud, znači putevima zvončara iz gornjeg kraja, Mučićevih, Zvonejskih, Rukavačkih i Brgujskih zvončara, te u Velom Brgudu kod našeg člana kluba posjećujemo pivovaru Močić, gdje će nam gospodin Elvio Kalčić reći sve o proizvodnji piva, uz kraću degustaciju. Vraćamo se u Mučiće, u tratoriju Volar, gdje je naš cilj ručak i podjela priznanja. Okupilo se oko 50 motocikala. Imamo razne marke, znači prije ratne, prije Drugog svjetskog rata, Motogucije, Gilere, Ducatije. Imamo Motoguci s prikolicom iz 38. Imamo i evo ovoga Francuza iz 31. godine. Imamo najstariji motocikl Motoguci iz 28. godine. Imamo prekrasnih Vespi, DKV-a, BMW-a. Imamo i mlađahnih Tomusa koji su sad postali raritet. Evo mogu reći stvarno da danas imati Tomusa uređenog je zbilja postala i moda. Imamo jako puno mladih članova koji su stigli baš na tim Tomusima i kojima otkad se tvornica Tomus zatvorila u Kopru, vrijednost tih motocikala je sve veća i veća. Došli su nam iz raznih klubova iz Hrvatske i Slovenije, tako da imamo klubove iz Ivanićgrada, Ogulina, Karlovca, Šibenika, nešto iz Zagreba, te iz naše susjedne Slovenije.